stvarni razlog dolaska u Zadar? Za mene veliki izazov sportski prije svega iz razloga što bar vi znate koliko ja energiju ulažem u sve što radim. A imajući u vidu Zadar kao sportski biser, onda je to jedan veliki izazov. Ukoliko se rezultati ne dogodi, a znate da nam baš ništa ne ide u prilog kad je u pitanju i način upravljanja HNS-om trenutni i sve ono što se događa u hrvatskom nogometu, kad pogledate tu Ligu 10, nekako Zadar djeluje kao lak plijen svima u ovoj situaciji. Međutim, ja sam rekao, skupo ćemo prodati svoju kožu ove godine. Ako rezultati izostane, dodaje Štimac, Zadar će ekspresno uvjeren je ponovno u društvo najboljih. Štimac je prošao 4 prvoligaša, Hajduk, Cibali, Zagreb i sada Zadar. Usporedba neka. Pa možda je ovo najteža misija od svih koje sam imao do sada, ali u svakoj svojoj trenerskoj misiji sam radio u izuzetno teškim uvjetima, bez malo razumijevanja, može se reći, okoline. I kad gledate nogometno ili rezultatski kroz te učinke, sve svoje ciljeve sam ispunio. Kako ih neko valorizira, to je njegov problem. I naravno, odmah u nastavku prva ljubav, Hajduk, kako učiniti stvari lagodnijima oko Splićana? Pa Rijeka je evidentan primjer što treba napraviti. Prema tome, Hajduk je propustio priliku nakon završenog preoblikovanja sa solventnim računom i određenim financijama koje su tada postojale, stabilizirati svoje upravljanje. Ova tranzicija koja se događala proteklih godina, koja je trebala biti jedna nova era stabilizacije u kojoj su do, kako bih to nazvao, mogućnosti upravljanjem klubom došli pojedini članovi navijačkih skupina, smatram nikako nije dobra za klub. Previše vremena to već traje, Hajduk je već morao biti jedan stabilan klub u privatnim rukama koji ima dugogodišnji plan i program rada i razvoja. Uglavnom, nije nikako dobro da ipak presudnu ulogu imaju pojedinci iz navijačkih krugova, da se manipulira masama na taj način, da se zloporabi ono što se želi u stvari napraviti sa klubom i da se sve to svodi na nekakve obračune koji nikako nisu dobro došli u jednoj pravnoj državi. U nekim drugim budućim okolnostima bi li se vratio na Poljud, jer vjerojatno trenutno kontakata niti na vidiku, ili? Ma gledaj, prije svega, ja sam bio pozivan u Hajduk. I to sam jednako držao za sebe, kao što držim za sebe i pozive koje sam imao za ići van i radit u nekakve strane klubove ili voditi strane reprezentacije. Dobro sam odvagao u određenim trenucima što je pametno, što ne. Za mene, što je pravi izazov sportski za mene, a što nije. Sa Hajdukom sam radio 5-6 godina, rekao sam vam, u vrlo teškim uvjetima, možda i najtežim u povijesti kluba. Nije bilo lako, ali smo se znali nositi s tim. Ali u sve vrijeme dok smo radili dole, bili smo pravedni. I prema igračima, i prema zaposlenicima, i prema svima drugima. Neki su iskoristili to stanje, neki su profitirali iz tog stanja, neki nisu. Međutim, nije dobro da ulica sudi. To nije dobro. Ono što se trenutno, kažem, događa u Hajduku svakako nije jedan uzorak koji bi trebalo slijediti i primjer po kojem bi se trebali ravnati ostali. Navijači su tu da navijaju. Oni su tu da budu podrška kluba. Ali ako iza te podrške koju oni definitivno demonstriraju stoje i ispadi huliganski, stoji i jedan reket svakodnevni prema gradu Splitu kao takvom, prema određenim drugim strukturama ili prema upravama koje zadobiju nečije povjerenje sa određenim mandatom, onda je jasno da se tu ne radi o nikakvoj ispravnosti djelovanja. Možemo navesti i ovaj primjer posljednji koji je bio, jer ono što se dogodilo recimo na Rivi, svakako je nešto na što skreće pozornost svima nama da se u HNS-u ne radi dobro. Ali trebamo gledati i sve što je dovelo do tog prosvjeda na Rivi. I zato se iz tog razloga ne slažem što je do tog prosvjeda došlo na takav način. Dakle, inicijacija je počela iz tog razloga što pojedinci koji ne bi trebali biti na stadionu nisu mogli ući na stadion na utakmicu Dinamo Hajduk. Dakle, od toga je počelo sve. To je povuklo masu jer se s njom, rekao sam, manipulira. Došlo je do onog do čega ne smije doći, a to je neodigravanje jednog derbija, bez obzira gdje se on igra. A za posljedicu je imalo jedan prosvjed koji je bio fantastičan sa određenim zamjerkama.
Jedna od zamjerki je da se tamo prikazivalo i spominjalo gospodina Miškovića na određenim transparentima kojeg se nikako ne treba vezivati za bilo šta loše, nego samo za dobro u hrvatskom nogometu. Druga stvar, da se ipak dogodio incident sa stradavanjem jedne osobe koja je ozlijeđena radi ispaljivanja rakete. I treća stvar, neki govori koji su bili na pozornici, a koji su govori mržnje. Govori koji od priznatih ljudi i ljudi iz struke po pitanju, ne znam, sociologije ili nečeg drugog, pozivaju na obračune, opravdavaju nasilje u Milanu koje je direktno bilo upereno protiv reprezentativne vrste. A nikako nije moglo navoditi onima koji drže guzicu u fotelji HNS-a. Riječ dvije o Davoru Šukeru. Kako vidi njegov rad? Koje su pozitivne strane? Ima li problema? I ako ih vidi, gdje su? On je HNS-ov diplomata. On putuje po svijetu, nastoji pomoći HNS-u kroz ostvarivanje određenih bilateralnih odnosa sa drugim nogometnim savezima i iznaći neke sponzorske ugovore ili dogovoriti prijateljske utakmice. On radi svoj posao. Ja i danas kažem, pustite ga neka odradi svoj mandat. Pa mu onda sudite. Sudite mu s tim, hoćete li mu ponovo dati povjerenje ili nećete. Oni koji vode hrvatski nogomet trebaju malo više samosvijesti, malo više mučnuti glavom kad budu sjeli tamo za stol, ne sakrivat se iza onog što su uspjesi reprezentacije. Jer nikakve veze, to ću opet ponoviti, nema upravljanja ni kvaliteta upravljanja HNS-om sa onim što reprezentacija polučuje. Zaboravimo te detalje. A vjerujte mi, po svemu onom što vidim, što znam o nogometu, za 5-6 godina nam slijedi teško razdoblje kad su u pitanju rezultati nogometni i sve ono što se može očekivati, jer potpuno smo zanemarili sve ono što je trebalo napraviti. Problem hrvatskog nogometa je razvoj domaćeg natjecanja. Razvoj infrastrukture unutar Hrvatske, podizanje omladinskih škola, podizanje razine kvalitete struke, uvođenje prije svega demokratskih odnosa unutar HNS-a. Demokratski odnosi ne postoje unutar Saveza bez obzira koliko se oni žele pozivati na tu demokraciju. Biti siguran Štimcem, a ne pitati o Zdravku Mamiću. Je li njegovim odlaskom iz reprezentacije na neki način veličanstvena generacija 98. zauvijek otišla u ropotarnicu povijesti i dala na svim razinama Zdravku, kažimo tako, svojevrsnu bonacu, mir? Slušaj, prejaka smo mi generacija da bi mogao Zdravko Mamić ili bilo ko drugi nama nauditi. To je jedna stvar. Mi sutra da sjednemo i okupimo se, možemo izbrisati pod sa svim tim što se događa unutar HNS-a. U to nema sumnje. Problem poltronizma koji postoji, ja sam rekao i nedavno, pa nije ključni problem hrvatskog nogometa Zdravko Mamić. Problem je poltronizam. Problem su odnosi općenito, ne samo u nogometu, nego svugdje drugdje na svim drugim razinama u hrvatskom društvu. Napreduju poltroni, struka je negdje sa strane, ne može ići naprijed. Tako je na političkoj razini, tako je svugdje gdje god se okrenete. I zato nam je tako kako je. Prema tome, dok klubovi koji su u rukama gradova ne dobiju za ljude kvalitetne osobe koje razmišljaju svojim glavom, koje neće ovisiti o tuđoj milosti, neće biti dobro ni hrvatskom nogometu. Prema tome, samo takvim načinom, dovođenjem ljudi koji će imati vlastito mišljenje, koji će biti sposobni u teškim trenucima donositi odluke, isključivo u interesu hrvatskog nogometa, može se smanjiti utjecaj Zdravka Mamića. Meni Zdravko Mamić ne smeta, pa nije mi smetao ni kad sam bio u Hajduku. Bilo mi je drago da imam takvog rivala na drugoj strani i da ga porazim bez financija, bez uvjeta, bez ičeg. Prema tome, zašto se opterećivati s tim? To je za mene alibi, to je samo upiranje prstom u nekog drugog, traženje krivice za vlastitu nesposobnost i nerad u nekom drugom. I konačno, kad smo već dotaknuli njegov nekadašnji program, je li još uvijek zagovornik Lige 16? Ja nisam zagovarao doživotnu i besmrtnu Ligu 16, nego prelaznu Ligu 16. Pogledajte vi danas što nas očekuje ovdje u Hrvatskoj nogometnoj Ligi 10. Liga 10 je donijela poboljšanje kvalitete na nogometnom terenu, odnosno direktno u nogometnoj utakmici. Da li postoji više derbi Dinamo Hajduk? Nema ga. Koliki je poraz gledateljstva? Nema ga. Lažu sa podacima. Mi nismo pripremili uvjete za
6 utakmica više koje postoje u Ligi 10 u odnosu na Ligu 16. Mi nismo poradili na reorganizaciji kup natjecanja, da od tog natjecanja napravimo jedan obrazac časnog, poštenog natjecanja u kojem će oni najmanje imati priliku doći do finala. Da im se pomogne i financijski u tom dijelu. Dakle, shvatili smo, Liga 16 do trenutka stvaranja uvjeta infrastrukture u širem kontekstu, naravno, pa onda Liga 10 ili 12, sasvim svejedno. Dobro, shvatili smo, bilo je toga još, sigurno, naravno, nikada dosadno. Proljeće uz njegovo prisustvo na travnjacima bit će kudikamo drugačije, dinamičnije, najblaže rečeno.